Koji su učinci pretilosti? Učinci pretilosti su brojni i zastrašujući, a to je stanje koje malo ljudi bira. Ipak, u mnogim industrializiranim društvima ona je postala ili se razvija u ozbiljan problem, a postoje i brojne zemlje, kojima pomažu medicinski stručnjaci, koji nastoje zaustaviti plimu s programima svjesnosti vlade. Važno je jasno razumjeti rizike ovog stanja jer može potaknuti ljude da se opredjele za zdravi i izbor koji bi mogao smanjiti te rizike. Iako postoje brojni fizički učinci i pretilosti, koji se obično definiraju kao da imaju indeks tjelesne mase veći od 95 podijeljen za dobi visinu osobe, također je vrijedno spomenuti psihološke i društvene nedostatke ovog stanja. U većini zapadnjačkog svijeta možda postoji pretjerana opsjednutost izgledom tijela koji upravlja načinom na koji se ljudi gledaju. Oni koji su pretili mogu biti drugačije ocijenjeni zbog izgleda, oni su uobičajene žrtve vršnjačkog nasilja, mogu imati manje izbora u društvu i mogu doživjeti diskriminaciju u radnoj snazi. Negativna mišljenja usmjerena na gojazne osobe mogu dovesti do doživotnih psiholoških učinaka. Slika tijela i slika o sebi mogu biti izuzetno loši, a te stvari mogu dovesti do povećanog rizika za depresiju i ponašanja koja potiču pretilost. Mnogi ljudi koji kompulzivno prejedaju to čine jer su duboko bolni zbog načina na koji su drugi tretrani po pitanju veličine tijela. Uz psihološke i društvene posljedice, pretilosti ubrajaju se i svi medicinski rizici koje uzrokuje. Povećava se svaka vrsta rizika od srčanih bolesti, a ljudi koji su pretili imaju veću vjerojatnost visokokrvnog tlaka, koronarne bolesti, ateroskleroze i visoko kolesterola. To dovodi do povećane vjerojatnosti patnje srčanog udara i moždanog udara. Učinci pretilosti na tijelo nisu ograničeni na srce. Razvija se mnogo veći rizik za postajanje dijabetičara, a to se posebno odnosi na djecu koja su vrlo prekomjerna tjelesna težina, i razvijaju diabetes u vrlo mladoj dobi. Tijelo također nije izgrađeno da izdrži velike količine dodatne težine, a osobe koje se smatraju pretilo mogu imati poteškoća s jačinom kostiju iz globova oni mogu biti više nalik razvoju artritisa, a neki su izloženi riziku od osteoporoze. Veća težina povezana je s velikim rizikom za određene oblike raka, osobito dojke, debelog crijeva i prostate. Još jedan od učinaka pretilosti može biti smanjena razina energije. Osobe s ovim stanjem često imaju problema sa hrkanjem i mogu imati razdoblja epizode apne tijekom spavanja to može uzrokovati izniman umor tijekom dnevnih sati. S obzirom na vrlo ozbiljne posljedice, pretilosti, ljudi se snažno potiču da potraže liječničku pomoć ako pate od ovog stanja. Ljudi bi trebali posebno tražiti smjernice prije početka bilo kakvog rigoroznog programa vježbanja. Bolje je početi polako i postupno povećavati aktivnost, a zatim početi brzo, ozlijediti se i obeshrabriti.